ušali na mire baš sve što bi stalo. Bez sumnje ja bi shvatio isproji koraka do neba je malo. Za druga nepredvidljivo, neka stane vrijeme, neka stane pljesak, jer ja čuvam u tebi još mnogo više, samo daj da ti budem blizu, da spojimo dlanove, yeah, yeah. Oteti od lude stvarnosti, ne prenete ti negdje u svemiru zalutali. Iako pokaješ se, ostavi mi bar nježan miris ljubavi, pa da se nekako zadovolim s tim. Ja ne mogu voje, sve što je započelo nastavi sama u praznoj sobi za dvoje. Da ti budem blizu. Navuci dodire i oduzmi dah, dah. Tako lagano nestaje sve što je bilo prije, sad sve blistavo vrijedno u tebi krije. Samo daj da ti budem blizu, da spojimo dlanove. Oteti od lude stvarnosti, ne trebate ti negdje u svemiru zalutali. Iako pokaješ se, ostavi mi bar nježan miris ljubavi, pa da se nekako zadovolim s tim. Ja ne mogu bolje, sve što je započelo nastavi sama u praznoj sobi za dvoje. Ja ne mogu bolje, sve što je započelo nastavi sada u praznoj sobi za dvoje. Sve ono što radimo u Hrvatskoj ide prema tome da u ovim okolnostima možemo održavati kakav takav kulturni život. Prava koja se ostvaruju od tih digitalnih streaming servisa bi isto tako možda mogla biti bolje uređena. Neka prednost jeste u stvari ta prisutnost autorske glazbe u medijima. Između kreativaca i krajnjeg korisnika postoji jedan cijeli niz industrije. Industrije koja je očigledno izuzetno dobro zarađuje. Yeah, a mi smo blizu, tako blizu svojih izvora, svemu što se noćima doziva. Ladies and gentlemen, you see before you a president whose transition from president-elect to president has gone really smoothly, unlike some other transitions in the world today. If it wasn't for the positive news about vaccines being developed successfully by several companies, it seems, I would have felt like a prophet of doom addressing you today. We now know that the arts, entertainment and recreation are among the hardest hit sectors during the pandemic, and also most probably
those slowest to recover back to levels of 2019 again. The pandemic is now hitting us with its second wave. And here in Croatia, you have the aftermaths of a terrible earthquake to deal with as well. 2019 was a record year for the music industry, but sadly, the projections for 2020 show a sector in deep crisis. One third of all royalty payments will be lost. Live and public performance royalties will be down by up to 80%. And the impact will continue well into 2021, possibly beyond, particularly as businesses that pay royalties struggle with their payments and many of them face bankruptcy. These numbers reflect a human and economic disaster in all countries. CSOC's members represent many more than just the big stars. These are the unseen millions of creative professionals who depend on royalties for their living. I know what it's like. I've been there myself. Though it seems like an impossibly long time ago. I do remember what it was like to have money to last you a couple of months and needing that next gig so badly. I was a singer, songwriter, a producer, and a musician. I was simply whatever I had to be to pay the rent. But I was lucky. There was always a gig ahead. And then suddenly, after the Eurovision Song Contest in 1974, I didn't need it anymore. Royalties from the Swedish equivalent of HDS Zamp made it possible for me and my friend and partner, Benny Andersson, to become full-time songwriters and artists. My contemporary colleagues don't have a next gig because there are no gigs. Live entertainment is dead. Streaming is no substitute for a live experience. But since it's the only thing there is right now, it's extremely important. And happily, it's likely to grow. And here I come to one of the most important tasks that I have as president of CSAC, which is to lobby for the EU Copyright Directive. This is being implemented by governments in Europe right now, and it's imperative that these governments don't water it down or backtrack on it. CSAC sees the user upload platforms like Facebook and YouTube as music streaming services, just like Spotify and Deezer, and that they should license copyrighted music the same way, which would be of immense importance for songwriters and artists. Strong forces, though, are lobbying against this. They like to depict us as giant, faceless, multinational copyright corporations. And it's my job to explain that behind those corporations, the end receivers of royalties are women and men of flesh and blood. They are the ones who write the songs, not the corporations. And songwriting is time-consuming. To be a professional, you need to have time to become really good at it. And that in turn means that you're completely dependent on royalty income. People often ask me if ABBA would have had the same success in today's music industry. I think it would have been very difficult, given that
The competition worldwide is so much fiercer now than in the 70s. On the other hand, with few exceptions, we treated every song as a potential single. And in that respect, we weren't a typical album band. The streaming listener today is also extremely song-oriented, just like ABBA. In an international poll recently, listeners were asked if their choice of what to stream was directed by song or artist. And 60% said song, and only 28 said artist. So maybe ABBA would have had a chance. I don't know. Benny and I at least knew that the core of the music industry is the song. That's what guided us through the years. This is still true. And yet sometimes the songwriter is treated like the poor cousin from the country in the industry. He and she is in the periphery rather than at the center where he and she belongs. As president of CSAC and a songwriter at heart, I will do my utmost to change that. And with those words, I declare the 8th International Artists and Creators Conference in Zagreb open. MAK 2020 predstavlja panel. Jesmo li preživjeli 2020-u i što nas čeka u 2021-oj? Panelisti: Nina Obuljen-Koržinek, Ministarstvo kulture i medija; Martina Filjak, pijanistica; Mirela Priselac-Remi, Hrvatska glazbena unija; Mladen Tarbuk, Hrvatsko društvo skladatelja; Danko Stefanović, RTL Music; moderator Milan Majerović-Stilinović. Lijepi pozdrav svima i dobrodošli u 8. Međunarodnu autorsku kreativnu konferenciju, ovaj put online. Sve je online ove godine, takva je godina, takve su prilike, ali mi ćemo se truditi ovih dana biti zanimljivi kao i svih proteklih godina, da bismo provjerili kako smo preživjeli, jesmo li preživjeli 2020. i kako ćemo preživjeti sljedeću godinu pred nama. Zato ćemo u studiju ovdje danas, a i video vezom, razgovarati s gostima. Evo, svi su tu koji su najavljeni. Ministrica kulture, gospođa Nina Obuljen-Koržinek. Dobar dan. Martina Filjak, naša pijanistica proslavljena. Mladen Tarbuk, predsjednik Hrvatskog društva skladatelja. I video vezom će nam se javiti Mirela Priselac-Remi u ime Hrvatske glazbene unije i Danko Stefanović, koji je direktor RTL Musica u ime udruge koncertnih organizatora i promotera. Svi imaju puno problema, svi ovi različiti sektori. Mi se naravno najviše u ovoj konferenciji bavimo glazbom. Godina koja je sjajno počela, Martina, i za vas pretpostavljamo onih prvih par mjeseci, a evo sad na kraju 11. mjeseca vi biste inače tko zna gdje bili. Biste li bili u ovo vrijeme u Barceloni, u Londonu, u Berlinu, u Hanoferu, u Brazilu, ali, u Briselu, evo vas ovdje, da, u Brazilu, da. E da, još bolje, teoretski, jako je daleko Brazil u ovom trenutku. Kako je vama izgledala ova godina? Evo, kao prvo da vas pozdravim i pozdravim sve prisutne, puno hvala na pozivu na konferenciju. Naravno, jedna krajnje neobična godina, s tim da mi je izuzetno drago da imamo priliku razgovarati u trenutku godine kada već na neki način vidimo svjetlo na kraju tunela ove krize. Dakle, pred nekoliko dana smo dobili nekakve značajne vijesti i to će možda cijeli tijek današnjeg razgovora učiniti malo pozitivnim i malo drugačijim nego što bi inače bilo. Za svakog glazbenika i za svakog umjetnika, ja mislim da je zapravo ta odsutnost timelina možda nešto što najviše pogađa od svega. S jedne strane, naravno, svi pričamo o financijama i svi pričamo o novcu, ali s druge strane, za sve kojima je zapravo glavni pokretač ipak strast i ljubav prema vlastitom poslu, ta odsutnost baš timelina ili svjetla na kraju tunela je zapravo ono što čini situaciju mentalno, psihološki i na kraju emotivno vrlo, vrlo teškom. Za mene je godina prošla
U nekom trenutku, naravno, strašno. U nekom trenutku, međutim, su se moji koncerti ponovno pokrenuli, te se u ovom trenutku, mada se ponovno nalazim u trenutku kada je stvarno sve otkazano, smatram sve jedno vrlo privilegiranom, zato što sam uspjela odsvirati svojih 25 koncerata ove godine, ove sezone. Nastupila sam uz brojne njemačke orkestre, otvorila sam sezonu Zagrebačke filharmonije, nastupila sam na nekoliko važnih hrvatskih festivala tijekom ljeta, ostvarila sam svejedno nekako gostovanje i u Njemačkoj i u Italiji. I tako je zapravo sve skupa, gledajući unazad, osobno držim da sam dobro prošla. To ne znači da nisam zabrinuta za našu profesiju, to ne znači da nisam zabrinuta za kolege glazbenike od kojih su neki bili u boljoj poziciji, neki u daleko lošoj. I također sam zabrinuta za jedan sasvim specifičan kulturni krajobraz u Hrvatskoj kojem je trebalo zapravo 25 godina da se generira nakon rata koje smo imali i zapravo koji je zadnjih nekoliko godina doživio jedan boom, jedan procvat. I bilo bi mi užasno žao da vidim da sav taj posao zbog ove trenutne pandemije mora ići dva koraka unazad, ali tu s nama ministrica kulture koja će sigurno reći više o tome. Da, ministrica, evo, naravno, već ste govorili o tome, ali malo smo danas u ovom intimnijem krugu i više smo okrenuti baš glazbenom sektoru. Martina je spomenula, ona ima možda od svih nas ovdje najširi uvid u kretanja glazbene scene po cijelom svijetu s obzirom na svoje gostovanje i sve skupa. Ovdje u Hrvatskoj život je stao, glazbeni život je stao jednako zapravo kao što je stao i u Brazilu, i u Briselu, i u Londonu. Kad će se pokrenuti nazad? Kakva je vaša procjena? Pa, mogu reći, ja sam isto, pogotovo zato što smo u tom trenutku predsjedali Vijećem Europske unije, bila u stalnom kontaktu s ministrima u trenutku zatvaranja i zapravo trudila se i sa svoje strane sve nas nekako okupiti da vidimo kako postupiti u tim okolnostima, jer ovo je nešto za što nitko nije bio spreman. Mi smo u Hrvatskoj, kao što javnost zna, pokrenuli jedan cijeli niz mjera neposredne pomoći u onom egzistencijalnom, onom teškom trenutku kad su ljudi zaista od danas do sutra ostali bez ikakvih primanja. To su bile one naše potpore za samostalne umjetnike, za freelancere. Uz veliku pomoć strukovnih udruga smo taj cijeli mehanizam pokrenuli. Ali zapravo već od kraja travnja sve ono što radimo u Hrvatskoj ide prema tome da u ovim okolnostima možemo održavati kakav takav kulturni život i ulažemo da se radi, pa makar i s manjim brojevima i s manje publike. Tako da smo mi pokrenuli, zapravo bili smo među prvima, ako ne i prva zemlja koja je otvorila kazališta. Držimo sve to još uvijek otvoreno. Omogućili smo u suradnji sa stožerom i te dosta komplicirane uvjete, ali ipak uvjete pod kojima se mogu održavati koncerti i druga događanja. Ljeti smo preprogramirali sve festivale na način da smo inzistirali da se angažiraju hrvatski umjetnici i to sad kažem, to će biti i stav za sljedeću godinu. Dakle, svi hrvatski festivali, sve tamo gdje mi ulažemo značajnija produkcijska sredstva, moraju biti iskorištena da se pokrene ponovo umjetnički život u Hrvatskoj, koji naravno nije stao, svi radi, to znamo. A onda smo zapravo cijelim nizom mjera, da sad ih ne ponavljam, od online kulture 35 milijuna, poduzetništvo u kulturnim i kreativnim industrijama 8 milijuna za prilagodbu tom novom, nenormalnom, beskamatni krediti sa garancijom države i s počekom od godinu dana u vrijednosti 300 milijuna kuna, koji se sad polako realiziraju. Sada smo u zadnjih zapravo nekoliko tjedana pokrenuli još ad hoc natječaja. Jedan se odnosi na kazališta, ples i glazbu, onu klasičnu i jazz glazbu, gdje zapravo sufinanciramo produkcijske troškove koji su veliki, a malo je publike, i u suradnji sa Hrvatskom glazbenom unijom naš novi projekt Svirati se mora. Isto tako u ovoj fazi 5 milijuna kuna, a očekujemo u sljedećoj godini, ovisno kako se stvari budu odvijale, da ćemo ulagati više. Isto tako sufinanciranje onog dijela koncerata koji idu putem Hrvatske glazbene unije, odnosno koje realiziraju njihovi članovi,
koji su do sad bili zapravo potpuno komercijalni, uvijek bez ikakvog upliva države, bez ikakve naše potpore. I tu bih samo na kraju rekla, u ovom uvodnom dijelu suočili smo se s jednim ozbiljnim problemom u svim tim našim mjerama, manjka podataka, neimanja registara, nepostojanja licenciranja organizatora, na primjer koncerata, pa smo mi imali u Hrvatskoj da i profesionalni organizatori organiziraju koncerte, ali i nekakve lokalne samouprave, gradovi, udruge, kudovi. I zapravo ono što smo naučili u ovoj krizi i što je naš prioritet za sljedeću godinu je svakako napraviti vrlo kvalitetne registre, da kad govorimo o sektoru da znamo o kome govorimo, bez obzira su li to umjetnici koji su pokriveni našim sustavom doprinosa ili djeluju kao freelanceri, organizatori koncertnih i drugih događanja. Jednostavno da se tu uvede neki bazični red, onda će i nama biti puno lakše svojim mjerama doći do točno onih koji se tom djelatnošću bave profesionalno, a ne amaterski, povremeno ili hobistički. Na neki način će se možda, ovo bi moglo pomoći da se malo uredi ta cijela scena i da pravila se na kraju krajeva počnu poštivati, a to naravno nismo baš bili u tome do sada. Pa jesmo, jako. Mislim, ne bih ja rekla, mi smo jednostavno živjeli naviknuti na neke obrasce ponašanja koje smo davno naslijedili i koje nismo baš bili spremni mijenjati. Međutim, samo na kraju ovo što je i Martina spomenula, sve je to u redu i egzistencijalno i organizacijski itd. Međutim, ono što je mene od početka najviše brine, to je da nema umjetnosti bez živog kontakta s publikom. Umjetnost, participiranje umjetnosti je potreba, ali je i navika. Ja se jako bojim da će nam ovi obrasci, ajmo reći, participiranje ili konzumiranje sadržaja promijeniti navike. I zato ćemo kao ministarstvo jako puno nastaviti ulagati u taj razvoj publike, u poticanje publike. Možda sam u krivu, ja se nadam da sam u krivu, ja se nadam da će svi pohrliti kad se ova situacija završi ponovo u koncert, na koncerte u kina, kazališta, ali mislim da svi na to moramo paziti i da moramo ulagati jako puno napora da ćemo morati ulagati napore da ponovo privučemo ljude živim događanjima. Ali evo, zato smo tu da zajedno radimo, da osmišljavamo programe. To je jedno od pitanja kojim će se baviti cijela ova naša online konferencija, baš upravo to. Dakle, povratak publike jednom kad on bude moguć, koliko će vremena trebati da se vrati. Prije nego što vidimo malo kako to izgleda iz pozicije izvođača i pozicije koncertnih organizatora, onda i autora, predlažem da pogledamo brojke koje smo pripremili temeljem podataka svjetske autorske međunarodne organizacije SIZAK, a onda i neke naše brojke s terena da malo vidimo konkretno o kakvoj to, koliko lošoj godini doista konkretno pričamo. Svjetska udruga društava autora i skladatelja SIZAK procjenjuje da je 2019. u svijetu prikupljeno više od 10,1 milijarde dolara temeljem autorskih prava. Zbog pandemije COVID-19, ukupni svjetski pad autorskih prihoda od korištenja djela sa različitih polja stvaralaštva u 2020. godini bit će između 20 i 35% u odnosu na 2019. godinu. 28% od ukupnih autorskih glazbenih prihoda prošle godine stiglo je od koncerata i pozadinske glazbe. Ukupno 2 milijarde i 800 milijuna eura. Ove se godine upravo u tom segmentu glazbenih autorskih prava predviđa najveći pad od 70% ili oko 2 milijarde eura. Pad prihoda u segmentu koncerata i drugih live nastupa za Hrvatsku u prva tri kvartala 2020. u odnosu na 2019. godinu iznosi 73%. HDS ZAMP predviđa da će sveukupni pad u ostvarivanju kolektivnih autorskih prava u Hrvatskoj iznositi do 25% u odnosu na prethodnu godinu, a to bi mogao biti iznos od gotovo 50 milijuna kuna. Evo, vidjeli smo ove podatke, najviše vezano naravno za autorska prava, ona su
dio samo naravno te cijele velike priče oko glazbenih prihoda, glazbeničkih prihoda. Uključit ćemo se malo najprije vidjeti kako nam Mirela Priselac Remi, naravno iz Elementala, ali članica Hrvatske glazbene unije, udruge izvođača u Hrvatskoj, gleda na poziciju izvođača u ovoj nezapamćeno lošoj godini. Kako su loše brojke, nažalost, za naše izvođače. Remi, lijepi pozdrav. Zdravo, pozdrav svima, pozdrav svima u studiju. Ja samo moram upozoriti da dok pričam moram izvaditi slušalice jer imam tu. Tako da ne mislite da ne želim čuti, nego jednostavno u ovom trenutku ne mogu ovaj oboje. Dakle, slušajući zapravo sugovornice koje su već progovorile kod vas u studiju, čovjek bi dobio dojam da ova naša situacija i kriza zapravo i nije toliko teška i nije toliko dramatična i drastična. Međutim, istina je, nažalost, puno dalje od onoga što se prezentiralo, pogotovo iz ustiju poštovane ministrice kulture. Muzičari su izvođači, su na prosječkom štapu, dame i gospodo. Mi posao ne možemo raditi, ne zato što ga ne želimo raditi, ne zbog toga što smo ljenčine i džabale baroši, nego zbog toga što nam nije omogućeno da se bavimo svojim poslom. Naravno, tu govorim o zabrani okupljanja određenog broja ljudi, koja većinu nas, koji imamo uspješne bendove, onemogućuje da dođemo pred publiku, jer publika se kao takva okupiti ne može. Ono nešto malo koncerata što se pokušalo organizirati, pogotovo na jesen, kada smo se svi nadali da će se revitalizirati koncertna sezona, su nažalost COVID redari, kako bismo ih nazvali, to jest ljudi koji dolaze i provjeravaju regularnost da li se poštuju sve mjere epidemiološke, su nešto tih organizatora je dobilo drakonske i vrlo visoke kazne. Što je nažalost onemogućilo zapravo nastavak daljnjih koncerata, a isto tako i obeshrabrilo potencijalne organizatore da se upuste u ovu veliku i neizglednu avanturu zvanu organizacija koncerata pod ograničenjem u COVID uvjetima. Stvar ministarstva je nažalost takva što je nakon jedne lijepe prvotne reakcije, za koju moram pohvaliti ministricu kulture, koja je na početku COVID krize, kao što je i sama istaknula, zapravo organizacijom svog ministarstva, zapravo spasila veliki broj samostalnih umjetnika, omogućivši im financijsku potporu. Nakon ljeta se, nažalost, ta potpora nije nastavila, što je zapravo nama muzičarima profesionalnim dalo do znanja da je možda pandemija gotova, da možda virusa više nema, ali pokušaju organizacije koncerata shvatili smo da i dalje kriza traje. Mogao bi čovjek isteći neki pogrešan dojam s obzirom da su se granice u potpunosti otvorile tijekom ljeta, što i recimo u predizborno vrijeme, što je naravno nas izložilo velikom broju ljudi koji su ulazili u Hrvatsku, koji se nisu morali niti testirati, tako da u tom trenutku smo i mi kao muzičari, kao umjetnici posumnjali u mjere stožera i u ispravnost njihovih mjera zbog toga što smo shvatili da mjere za neke ljude vrijede, na primjer za umjetnike i one ljudi koji žele raditi, a za druge pak ne vrijede. Ono što bih zapravo htjela se obratiti ministrici i hvala vam puno na ovoj prilici da mogu zapravo pričati o ovom svemu i uputiti svoju zabrinutost i zapravo svoju inicijativu za popravljanjem situacije mogu uputiti direktno ministrici koja je za to jedina zapravo odgovorna i u koju svi gledamo sa očima punim nade. Gospođo ministrice, ostavili ste nas na cjedilu. Mi želimo raditi. Mi smo ljudi koji sjede na rukama i džabalebare i čekaju uplaticu nekakve love, nego smo mi ljudi koji doma sjedimo jadni i tužni zbog toga što ne možemo izaći pred publiku i nastupati. Možemo izaći pred 10 ljudi, ali gospođo ministrice, mi živimo od prodaje karata. Mi nismo jedno kazalište koje ste spomenuli, koje financira i država i grad,
I ako se proda 15 karata ili 20 karata koji u ovim COVID uvjetima možda se moraju drugačije distribuirati sjedala, pa ne možemo prihvatiti u kazalište 300 posjetitelja, nego će ih biti 70. Ovaj ostatak koji se ne zaradi od prihoda ulaznice se može nadoknaditi iz gradskog ili državne blagajne. Međutim, mi koji živimo od prodaje ulaznica, mi nemamo taj luksuz da nam netko nadoknađuje ovaj ostatak ako prodamo samo 10, 15 ili 75 ulaznica. I zato je užasno bitno da napravite projekte koji neće biti autistični kao ovi projekti koje ste nam do sada ponudili, zbog toga što ovi projekti, pogotovo recimo istaknula bi posljednji projekt koji je vezan uz digitalne projekte, to znači projekti koji bi se mogli nastaviti u digitalnom obliku i nakon COVID krize. Zamislite, molim vas, da jedan pokojni Oliver, koji je isključivi izvođač, znači ne autor nego izvođač, zamislite jednog Olivera kako se prijavljuje na natječaj za digitalne projekte i govori o tome, dakle, potpuno autistični projekt koji isključuje stariju generaciju muzičara, stariju generaciju profesionalnih muzičara. Lako za Elemental i za moj bend, mi možemo smisliti digitalni projekt i prijaviti se, ali onda dolazimo tu i do još drugog problema, a to je da se Ministarstvo kulture koncipira svoje projekte isključivo za umjetnike koji imaju status slobodnog umjetnika preko Hrvatske zajednice samostalnih umjetnika. Što je sa svim onim umjetnicima koji nemaju status slobodnog umjetnika, a to je recimo konkretno 5 članova mog benda koji su jednako važni kao i ja. Oni nemaju pravo na nikakvu pomoć, na nikakvu naknadu i prepušteni su sami sebi. Prepušteni su na pomoć udrugama koje su u prvih nekoliko mjeseci napravile lavovski posao iz svojih fondova solidarnosti, iskopale novac da bi pomogle upravo tim umjetnicima, pratećim instrumentalistima na koje nitko u ovom trenutku ne misli. Te udruge su se uspjele izboriti i njima isplatiti neke potpore. Ministarstvo kulture je također u jednom navratu dalo financijsku potporu udrugama koje su onda to podijelile svojim članovima. Ali, gospođo ministrice, to je bilo u 6. mjesecu. Mi smo sada u 11. mjesecu i ne znamo kako ćemo prezimiti. Moje pitanje vama direktno je što i kako? Imate projekt sa Hrvatskom glazbenom unijom koja je po mnogim nama gubitak vremena. Piše i zove se Svirati se mora pred kime, poštovana ministrice. Hvala Remi, evo izvolite ministrice, ovo je većina naravno išla na vas, pa ćemo sa ostatkom naše diskusije pričekati. Pa evo, ja bi sad, puno je stvari izrečeno koje pokazuju da možda niste u cijelosti pratili ono što smo radili. Kao prvo, nisu sva kazališta javna, dakle postoji preko 200 privatnih kazališta koji isto tako kao i ovi umjetnici o kojima gospođa Priselac govori, dakle, nastupaju i ovise isključivo o svojim ulaznicama. Drugo, naše potpore nisu išle isključivo prema umjetnicima koji imaju regulirani status na način da im mi osiguravamo doprinose. Dakle, ovo što se kolokvijalno naziva HZSU. Svi umjetnici koji imaju reguliran svoj status i dan danas mogu dobivati potpore preko HZZO-a. One koji su samo zaposleni i koji su registrirani kao takvi. Problem je sa velikim brojem umjetnika, o tome sam i u svom uvodnom izlaganju govorila, koji se bave tom djelatnošću, nisu u sustavu potpora HZSU-a, a nisu niti samo zaposleni na način da su regulirali svoj status u poreznoj upravi. I oni zapravo u nikakvom registru ne postoje i vi ih ne možete obuhvatiti drugačije nego potporama putem strukovnih udruga. Zato smo mi i napravili onaj napor u 4., 5. i 6. mjesecu i zapravo i tim umjetnicima koje smo zapravo definirali da se s tim bave nekom dedukcijom temeljem podataka o tome što su radili, pomogli. Dakle, svi oni koji imaju reguliran status u produženim su potporama kroz mjere Hrvatskog zavoda za zapošljavanje.
Možda vama izgleda to autistično, ja moram reći da apsolutno svaka mjera koju smo donosili, nismo ju mi smislili u našim uredima, sami za sebe autistično ili gledajući u bijeli papir, nego isključivo u kontaktu sa udrugama. U ovom trenutku, osim mogućnosti digitalne komunikacije, čemu svjedoči i ova vaša konferencija, drugih načina mi nemamo. Osim organizirati događanja u skladu s mjerama, i ono što moram reći, pohađanje kulturnih događaja nije okupljanje. To se ne definira kao okupljanje i ne podliježe mjerama stožera što se tiče okupljanja. Mi smo u prvoj fazi dali i neke potpore za drive-in kina, koncerte. Kao što vidimo, u nizu država se i na takav način pokušava održavati život. Kako ćemo sad sa ovim projektom svirati se mora, koliki će biti interes, hoće li biti moguće napraviti nekoliko sukcesivnih manjih koncerata za manji broj ljudi. Mi upravo zato i sufinanciramo produkcijske troškove. Dakle, tu su organizatori koncerata i udruge da artikuliraju svoje potrebe. Mi ćemo na njih odgovarati. Ja jedino što mogu reći je da na ove okolnosti nitko nije bio spreman. Mi smo potpuno svjesni da su unutar kulturnog sektora neki puno više pogođeni od nekih drugih. I mi ćemo i kroz ta nacionalna sredstva koja stavljamo na raspolaganje, ali i kroz REACT-EU, kroz koji ćemo sufinancirati te dodatne mjere potpore, nastaviti odgovarati na ono što artikuliraju udruge. Dakle, u ovom trenutku projekt svirati se mora. Zajednički je projekt Ministarstva kulture i Hrvatske glazbene unije. Otvoreni smo za sve daljnje inicijative, a naglašavam, sasvim sigurno morat ćemo nešto napraviti na tim registrima. Vi znate da smo mi radili na zakonu o umjetnicima, ne znajući da će se ovo dogoditi. Predlagali smo određene izmjene, tu je bilo jako puno otpora, jer nekako, ja razumijem, postoji veliko nepovjerenje i ljudi ne žele mijenjati nešto na što su navikli. Međutim, nažalost, ni ta udruga se nije aktivirala uopće, niti su uopće bili spremni sudjelovati s nama. Sve druge strukovne udruge jesu. Mi jednostavno moramo urediti status svih koji se profesionalno bave glazbom i ostalim dijelovima umjetnosti, i onda će i nama biti puno lakše kalibrirati te mjere na način da one zaista dođu do onih kojima su najpotrebni. Remi, još nekakav komentar, čini mi se, ima samo na ovo odgovor ministričin. Tako je, hvala vam puno na odgovoru. Vrlo sam pomno i detaljno pratila cijelu situaciju i ovo moja zapravo konstruktivna kritika ne bi bila takva da na samom kraju ne ponudim jedno rješenje koje nam je zapravo cijelo vrijeme pred nosom, ali opet zapravo na neki način čini mi se kao da Ministarstvo kulture sabotira sam pokušaj nekog napretka. O čemu se radi? Dakle, većina muzičara, izvođača, zapravo možda i uopće u ovo vrijeme pandemije ne bi se trebalo oslanjati na primjer financijske potpore Ministarstva kulture. Zbog toga što, evo, svi znamo da u posljednje vrijeme, kako smo svi bili doma, kako je bila izolacija, pogotovo prva tri mjeseca, svi su zapravo više manje konzumiraju umjetnički sadržaj preko interneta. Onda su tu bili streaming servisi svima ono na dodir prsta. Pa onda recimo prava koja se ostvaruju od tih digitalnih streaming servisa bi isto tako možda mogla biti bolje uređena. Eto, sad tu imamo ponudu novog zakona o autorskim pravima koji bi trebao uskoro ići u sabor proceduru, iz kojeg su recimo izvođači u potpunosti izbačeni. Dakle, izvođača u tom novom prijedlogu zakona, draga gospodo, nema. Postoje autori, postoje diskografi, sve strane su tu
zadovoljena, a izvođača, nažalost, nije. Tako da, recimo da možda imamo dobro uređen imamo dobro uređen zakon koji nas štiti, koji nam daje jedno naše neotuđivo malo pravo od te distribucije muzike na internetu kao izvođačima. Možda ne bismo trebali pružati ruku prema Ministarstvu kulture da nam pomogne u ovo teško doba, zbog toga što bi od streaminga ipak dobili neku naknadu koja za sada, zbog toga što zakon nije dobro reguliran, ostaje u rukama diskografa. Ja, na primjer, od svojih digitalnih prava, znači pjesama Elementala koji se vrte u zadnjih recimo 8 godina na digitalnim platformama Deezer, Apple Music, YouTube i tako dalje, nisam dobila niti lipe. Sva lova, sva zarada ostala je u rukama diskografa. Neregulirani odnos prema izvođačima nas je doveo u ovu situaciju. Što Ministarstvo kulture u tom trenutku radi? Umjesto da stane na stranu izvođača, jer je ministrica isto tako izvođač, pa bi trebala kao i možda imati nekako malo osjećaj prema drugim izvođačima, nekako osjećaj solidarnosti. Ministarstvo kulture predaje prijedlog zakona u kojem izvođače ne zarezuje 0,5%. Samo kratko, molim vas, ministrice, s obzirom da je ovo ipak jedna druga tema, mi ćemo se na konferenciji ove godine baviti ovom temom digitalnih prava. Ali je potencijalno rješenje ove teme. Ili barem minijaturno rješenje, s obzirom na količinu novca koji autori, a izvođači će zarađivati i sljedećih godina, ali evo, izvolite. Ja ne bih htjela da pretvorimo ovo. Ne moramo biti svjesni da to nisu sitnice. Ja ne bih htjela. To nije mala lova. Ne bi bilo dobro da ovaj panel pretvorimo u neku polemiku ili duel dviju sugovornica. Zakon je upućen u proceduru, tek u prvo čitanje. Puno se razgovaralo o odnosu diskografa i izvođača. Znamo da je to jedna vrlo nepravedno postavljena situacija, ne samo u Hrvatskoj, nego uopće u Europi. U prijedlogu zakona nalazi se jedan niz članaka od 142. do 144. posebno, koji upućuje na obvezu sklapanja ugovora između diskografa i izvođača. Sa ovim nacrtom koji smo uputili, u ovoj fazi, koliko vidim, nisu do kraja zadovoljni ni izvođači ni diskografi. Ja sam potpuno jasno rekla da ćemo nakon prvog čitanja ponovo sjesti i razmotriti te odredbe. S jedne strane je zahtjev za obveznim kolektivnim ostvarivanjem i neodrecivom naknadom, s druge strane od strane izvođača, s druge strane od strane diskografa, jedan potpuno drugi model koji je meni neprihvatljiv. Ova situacija da jedan veliki broj izvođača uopće ne ostvaruje nikakva prava, to nije prihvatljivo. I ovaj zakon upućuje na sklapanje ugovora. Kao što znamo, sva prava se zapravo rješavaju ugovorima. Vidjet ćemo, ja vjerujem da će do drugog čitanja i ti pregovori između diskografa i izvođača krenuti u nekom tijeku, da ćemo vidjeti na koji način finalizirati te odredbe. Ali problema smo svjesni i odlučno želimo riješiti koncepcijski to pitanje na način da izvođači dobiju pravičnu naknadu kako je to definirano i u direktivi. Idemo se sad vratiti na prazne pozornice, tamo gdje izvođači nemaju posla, oko njih nemaju posla ni koncertni organizatori, promotori, cijeli taj jedan sustav glazbeni, kreativni pati ove godine i očito je da će se stvari produžiti još dugo u 2021. godinu. Danko Stefanović, direktor RTL Musica, koji također organizira i koncerte i različita druga kulturna događanja, jedan od ljudi koji se zalaže za promjene također u načinu na koji event industrija se mora prilagoditi ovoj situaciji. Danko, koliko je loša godina i kako je preživjela takozvana event industrija, industrija događanja u Hrvatskoj? Dobar dan svima u studiju i dobar dan svima koji nas gledaju. Da, ova godina je bila jako, jako teška. I sljedeća se nadam da će biti ipak. Znači, mi smo se organizirali kroz udrugu menadžera i organizatora i pokušavamo u komunikaciji sa nadležnim ministarstvima pronaći neke načine na koji način olakšati poslovanje privrednim subjektima koji se bave industrijom zabave, zato što smo jednostavno
više manje svi na koljenima. Naši prihodi su pali za gotovo 90%. Konkretno kod RTL Musica mi smo zadnji koncert imali 7.3. Klapu Rišpet u Spaladium Areni. I baš ovakve tvrtke poput nas koje su radile velike stvari, znači naše kolege i mi koji radimo arenske koncerte, dvoranske koncerte, stadionske koncerte, nas je zapravo ova pandemija najviše pogodila i najviše zaustavila. Ovi manji subjekti ipak nekako možda i mogu donekle, manji izvođači, manji koncerti, manji prostori još nekako egzistiraju, donekle sviraju, iako naravno da nikome nije ovdje lako niti može preživjeti. Tako da svima nam je više manje, kažem, prihod pao i do 90% i jednostavno morat ćemo pronaći načine kako pomoći cjelokupnoj branši da nekako preguramo taj period dok se ova pandemija ne smiri i dok se ne vrate stvari na ono osnovne postavke, što se kaže, kako je bilo ranije. Ja mislim da ljudi imaju potrebu da izlaze van, imaju potrebu za druženjem. Nažalost, vremena su takva da je upravo sve kontra od onog zbog čega mi postojimo. Naša osnovna svrha je da zabavimo ljude i da ih spajamo i da na nekakav prostor skupimo što više ljudi koji doživljavaju određenu onu razinu lijepog experiencea. A sada trenutno sve radi protiv nas. Znači, sada je zapravo ideja da se ljudi razdvoje, da budu što manje zajedno i da na neki način se uspori prenos bolesti koja je među nama i jednostavno to nama ne odgovara kao branši. Ali razlika između nas i možda ostalih industrija je u tome što je naša zapravo gotovo u cijelosti zakočena, za razliku od ostalih koji ipak do nekle mogu nešto raditi pomalo, mi zaista ne možemo ništa. Pogotovo, kažem, mi koji smo radili veće stvari, mi jednostavno ne možemo se uopće s time baviti. Srećom, većina od nas se bavi još nekim drugim stvarima iz glazbene industrije, pa onda nekako uspijamo preživjeti kao privredni subjekti, ali realno i generalno mi to nećemo dugo moći. Znači, ono što smo mi napravili, kažem, smo se organizirali u udruzi menadžera i organizatora, gdje ćemo u komunikaciji sa relevantnim državnim ministarstvima i drugim institucijama vidjeti koji su nam otvoreni mogući kanali financiranja kroz fondove Europske unije, da pokušamo nekako preživjeti ovaj period koji je pred nama, pogotovo prvu polovicu 2021. Nekako smo svi mišljenja da kada se počnu ponovno održavati događaj na otvorenim prostorima, da ćemo do tada već moći ipak se dovoljno organizirati da se kroz proljeće i ljeto održi dosta evenata, ali opet vjerojatno pod još uvijek nekakvim mjerama. A onda dalje na jesen 2021. ćemo vidjeti šta će se dalje događati. Naše su iskustva sa inozemnim partnerima da su oni sve turneje odgodili minimalno na kasno proljeće 2021. a u većem dijelu i na jesen 2021. Iako su sad već neke naznake se spominje i 2022. ali nadam se da ćemo ipak do tada pronaći neko rješenje da se posao vrati u nekakve početne postavke. Ništa više nije jednostavno i do daljnjeg neće biti jednostavno. Nije jednostavno ni za autore, Mladene. Ostavio sam Mladena za kraj, s obzirom da je Hrvatsko društvo skladatelja domaćin i ove konferencije, organizator, pa evo sad na kraju. A i da često na kraju se i svi skupa i sjete i autora od kojih na kraju krajeva cijela priča počinje. Vidjeli smo već neke brojke. Izvođači su i koncertni organizatori, kad se tiče glazbe, recimo naravno prvi stradali, zajedno s njima autori, kant autori koji se pojavljuju, ali ono što slijedi, što već vidimo ovih mjeseci da se događa za autore glazbe, ljude koji žive od autorskih prava, od skladanja, za njih će ova kriza trajati duže i loše stvari su se počele događati tek možda ovih mjeseci i u sljedećim obračunima. Koliko je loše skladateljima u Hrvatskoj? To je vrlo kompleksno pitanje jer su autori prvo raznorodni, dakle imaju različite načine poslovanja, što je s jedne strane za pojedince može biti velika prepreka, ali u stvari za društvo u cjelini velika prednost. Znači ono što nas odlikuje od i razlikuje od izvođača jeste u stvari, ja bih rekao, više izvora na temelju kojih mi u stvari ostvarujemo svoja prava. Mi nismo dakako bili tako neposredno pogođeni izostankom žive glazbe.
Znači, to nas je udarilo, jasno da je, da je udarac bio strašan i jednak je kao što su izvođači doživjeli. Znači, to su padovi u iznosima od 60-70%, znači to su na godišnjoj razini, znači to su veliki udarci. Neka prednost jeste u stvari ta prisutnost autorske glazbe u medijima. Znači, to je nekakva slamka spasa koja nam je nekako omogućila da ipak ukupno poslovanje nema takav drastičan pad kao što je imao za izvođače. Možda bih komentirao još jedan dodatni izvor koji se pokazao svakako u zadnje vrijeme pozitivan, to su digitalne platforme o kojima je gospođa Priselac govorila. Dakle, interesantno da se pokazuje veliki rast. Dakle, to je najveći rast koji stvari imamo. Jedino što je loše kod tog rasta jeste da je ta baza na kojoj raste jako mala. Da. Znači, ja nažalost nisam takav optimist, ja bih jako volio da je postoji mogućnost nekog većeg prikupljanja sredstava na temelju digitalnih platformi, ali ja podsjećam na situaciju koju smo imali prošli godina, gdje smo se u stvari mi na evropskoj razini izborili protiv u stvari internetskih platformi da uopće išta dobijemo. Znači, situacija je bila takva da se zamalo desilo da ništa ne dobijamo. Znači, velika je stvar da smo se uopće izborili za to da, ne znam, YouTube ili Facebook, znači, ipak plaćaju nekakva prava. To ulijeva nekakav optimizam, ali s druge strane, ova situacija je poput rentgena u stvari pokazala okolnosti u kojima živimo. Dakako, kad je sve išlo više manje dobro, nismo o tome razmišljali. To je sasvim u ljudskoj naravi. Sad kad više ne ide tako dobro i kad nije tako lako ili nije onako kako smo se naučili, dakako da se puno stvari pojavljuje i mislim to je jedan fenomen koji je vrlo interesantan i na svjetskoj razini. Ja mislim da se mi moramo kontekstualizirati ipak u naše okruženje. Mi smo nekako kao zemlja jednog uređenja koje je u kojem vlada kapitalizam, ali također postoji neka vrsta socijalne države, znači koja je jaka. Meni tu prije svega pada za usporedbu recimo na Njemačka, jel, koja je također socijalna država, koja znači brine u stvari nekakvim dodatnim mjerama u stanjima ovakve pogođenosti. Treba jasno reći da postoji alternativa, to je Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija. Evo, ja sam trebao biti u 6. mjesecu u Sjedinjenim Američkim Državama i u stalnom sam kontaktu s kolegama tamo. Stanje je strašno. Dakle, to uopće se ne može usporediti sa ovim o čemu mi govorimo. Mislim, tamo imamo Metropolitan orkestar koji se našao na ulici. Dakle, to nije bilo što. Znači, to je nekakav svjetski fenomen. I nema financiranja od strane države? Nula. Biti... Nula. I ne samo da nema financiranja, nego nema nikakve volje da se pomogne. To je meni puno strašnije. Znači, ja razumijem sustav, to kao sustav u dobrim godinama može funkcionirati, ali u ovakvoj situaciji u kojoj su određene djelatnosti tako pogođene, ili podatak koji će baš se nadovezati na ovo što je kolega Stefanović rekao, dakle, u Velikoj Britaniji 60% glazbenika razmišlja da promijeni posao. Znači, to je gotova stvar, to nije nešto gdje će sada Velika Britanija uskočiti, pomoći i nekako naći nekakav ishod. Dakle, 60% glazbenika će jednostavno promijeniti svoj posao. Jel? Znači, to su takve tendencije. S druge strane, ja mislim da je vrlo dobro da smo mi ipak u tom smislu jedna socijalna država. Jel? Dakle, da u stvari ona nekako razmišlja o tome da ne možeš prepustiti igri slučaja i nekakvoj krutoj sudbini. Znači, to je maksima liberalnog kapitalizma. Jel? Pa da se dogodi to što se dogodi i mi ćemo sad samo dalje nekako plivati kroz te posljedice. Velika stvar da su se neke mjere poduzele. Dakako da će uvijek biti nezadovoljnih, neki će htjeti ovako, neki će htjeti onako, neki bi htjeli više. Ali kad se stavimo u usporedbu, ja sam ipak strašno zadovoljan da smo mi uspjeli sačuvati ipak intaktno veći dio tog našeg tkiva. Ova činjenica koja se dogodila, dakle da očito određeni korisnici nisu došli do pomoći, do sredstava, ja to prije svega pripisujem takvoj situaciji, dakle mi jednostavno nismo bili svjesni toga gdje su ti korisnici, jel? Dakle, da li smo mogli doći do njih, na koji način oni djeluju. Nismo se pitali, njima je bilo dobro pa se nisu bunili i nama je bilo dobro. Jel? Dakle, meni se čini da sad jednostavno ova situacija ima jednu dobru stranu, a to je da će u stvari doći, ja mislim, do jednog uređivanja cijele situacije. Još bih dometnuo važnu stvar. Ja mislim da je ova situacija također pokazala da živa glazba nema alternativu.
to nije neka tema od jučer, nije samo uzrokovana COVID-om. Dakle, mi imamo u stvari od negdje izuma fonografa, mi imamo jedan stali pritisak, ja bih rekao, pretvaranja glazbe u robu, znači u nešto što se može konzumirati, što se zarobi u nekom nosaču zvuka ili na internetskoj platformi. I vrlo često ljudi nisu svjesni da slušaju stvari surogat. Dakle, kad vi slušate neku glazbu preko YouTube-a, ona nije niti tonski kvalitetna u stvari, dakle ona je već promijenjena. Okolnosti kako slušate su vrlo često tako da ta glazba funkcionira kao pozadina. Znači, vi za to vrijeme, ne znam, nešto pišete, radite, pa vam nešto svira, pa se svira kompjuter, jel? Fundamentalno za glazbu kao umjetnost jeste prenos poruke, a prenos poruke možete samo doživjeti uživo. I taj prenos poruke je više slojan. Dakle, sa publikom komunicira i skladatelj i izvođač. I ja bih rekao skladatelj kroz usta i ruke izvođača. I to je jedna elementarna situacija koja dolazi od prehistorijskog doba. I kako god mi sad to nazvali, je li to neki vrlo sofisticirani koncert klasične glazbe ili se radi o nekakvom najjednostavnijem rock koncertu, u stvari su poluge jednake. I to se ne može ovako samo izbrisati rukom i sada reći, evo sad ćemo mi to sve prebaciti na digitaliju. Ne, time smo u stvari okljaštrili i obezvrijedili glazbu. Znači onda oduzeli ste njen nekav elementarni princip djelovanja. Tako da, ja sam tu stvari optimist, meni se čini da će ljudi u stvari pohrlit, oni sada ne hrle, zato što ih je strah. Normalno je, sad mi još uvijek jasno kad će se zbilja ta situacija s virusom riješiti, koliko su oni sigurni kad dođu na koncert i tako dalje. U trenutku kad se budu osjećali sigurni, ja sam sasvim siguran, to je zbilja elementarna ljudska potreba. Dakle, želiš jednostavno se inaći među ljudima i želiš u stvari konzumirati glazbu. Ako je jedan bend u Hrvatskoj kroz desetljeća već pokazao i dokazao upravo ovo o čemu govorite, jedan od, na svu sreću, mnogo naših bendova je Prljavo kazalište, to je upravo takav bend. Njegov autor Jasen Kohoura je također dao izjavu o tome kako Prljavci ovih dana, tjedana, mjeseci proživljavaju sve ovo što se događa i čemu se nadaju u budućnosti. Mi smo jedva čekali da se natrag vratimo u Dubrovu i da počnemo raditi novi album, prvo da se ispavamo i tako. Međutim, onda je s vremenom postalo evidentno da stvari ne idu dobro. E sad, naravno da je onda išlo jedno na drugo, pa je išlo je prvo taj red govorim, maske i bolesti, pa red potresa, pa si više upao u šizofreniju i jebi ga, to više nije jednostavno. Koliko god ti tražiš nekakvu tu logiku u sebi, u tome zajedno i razmišljaš, činjenica je da smo mi u tom trenutku se osjećali kao da sam negdje otprilike tog datuma umro. Nema sviranja, mislim, znaš ono. Ako izgubi osnovni smisao tvoj život, vjerovatno, mislim da puno se teže vraćati. Od kada je kazalište napravljeno, mi nikad nismo stajali. Mi smo uvijek svirali, radili ovako ili onako, nije bitno, ali smo mi uvijek radili. Mi imamo jednu naviku, proba u 12 sati, od 12 do 4. Jer to je naš smisao života. Sad ćeš gitara da sviram. Sam mislim, znaš. Hvala niste, da znam peć picu, radio bi picu. Ali osnovna funkcija je izgubljena. Za sada. Osnovna je da mi izlazimo pred publiku, našo ono koji u kazalištu od Šekspira, moraš izaći na daske. Mislim, ne možeš kod kuće u kuhinji glumiti, jebi ga. Možeš, ali, znaš ono, što? Mi imamo, govorim, kazalište za svoj ritam, dakle, prilike za 2-3 tjedna mi ćemo ući u studio, vjerojatno ćemo imati tako i single vrlo brzo. Ovo ćemo završavati, čekat ćemo razvoj situacije i, Bože moj, tako ćemo se prilagođavati. Mi ako izgubimo još jednu generaciju koja dolazi svirajući i pjevajući, pa kako ćeš ti to nadoknaditi? Ma kako ćete to nadoknaditi? Pa mi smo populacija od 3,5 miliona ljudi, daj Bože da se neko talentiran rodi, da ga možemo gurnuti. Pa ne možemo imati toliko talentiranih niti pjevača, niti kompozitora, kad ono, ne do Bog da nam, ono, svaki kompozitor nam je zlata vreda. Znaš, ono, pa
Možete i na građevini, dok god te zdravlje ovaj, služi, kremješalice može stajati, nije ništa ovaj, to specijalno, a i ove što se zvali za krumpir, ono, mi smo uvijek raspoloženi, nije nikakav, ovaj, nikakav nije problem, problem je samo da nastavimo časno i po, onako, ipak časno da nastavimo živi, da se jedni na drugima ne brusimo i da ne likujemo, jer to nije baš ni Bogu jako drago. U teškim vremenima, kaže Jasen Kohora, bitno je da se jedni na druge ne brusimo. Martina, naravno dolazite iz klasične glazbe, s puno ste simpatija komentirali sad ovo dok smo gledali Jasen Kohoru. Isto je to zapravo sve slično i klasičarima, i rokerima, i treperima, i reperima, i tamburašima, folklorašima. Što se vama čini, koje je najbolje rješenje i koji je vaš osobni recept za izdržati još ovih, ajmo, nadamo se, nekoliko sljedećih mjeseci? Pa evo, uživala sam slušajući gospodina Horu, koji je zapravo rekao na neki način vrlo slično što sam je rekla u samom početku ovog razgovora. To je zapravo da ona osnovna naša funkcija, osnovna naša potreba, nas koji smo zapravo cijeli svoj život i darovali i na neki način žrtvovali za našu strast, za glazbu. Ta naša osnovna funkcija sada nije tu i mi se svi na neki način nalazimo u jednoj vrsti zrakopraznog prostora. Zrakopraznog prostora bez smisla nekakvih dnevnih proba, vrlo će se biti teško fokusirati na nekakvo vježbenje, na nekakav rad kada nemamo jasan cilj pred sobom. Unatoč tome, ja vjerujem da smo na tragu nekakvog rješenja situacije koliko se može iščitati iz vijesti. Bilo vrlo zanimljivo slušati različite perspektive, različitih sugovornika. Osvrnula bih se možda na dvije stvari, a to je da zapravo klasična glazba i zabavna, odnosno rock glazba, imaju dva potpuno različita tipa publike. Dakle, naša publika uglavnom sjedi mirno na stolcima u maskama i dok su udaljeni jedni od drugih, tu praktički nema nikakve opasnosti. S druge strane, potpuno je nemoguće, osim na jazz koncertima, publiku bilo koje zabavno ili rock glazbe prisiliti da sjedi mirno u stolcu sa maskom na licu. Dakle, to je jedna velika, osnovna i velika razlika. Druga razlika koja pogađa organizatore klasične glazbe na različitim kontinentima i koja je zapravo razlika između organizatora klasične i zabavne glazbe i način financiranja. Dakle, kao što sam i rekla, ja sam privilegirana u svojoj situaciji. Ponavljam da sam privilegirana. Privilegirana sam i time što sam 25 godina života uložila u činjenicu da trenutno imam međunarodnu karijeru i karijeru koja nije lokalna. Tako da će za mene uvijek postojati neki organizator i uvijek je postojao od zadnjih mjeseci neki organizator i neka situacija u kojoj sam ja mogla realizirati svoj angažman i realizirati svoj potencijal. Pričam se, jesu li to bili pretežno komercijalni koncerti koje ste vi odrađivali ili su bili na neke načine ipak potpomognuti nekakvim sredstvima, fondovima, od ministarstva ove ili one zemlje? Dakle, vraćam se svega pola koraka unazad, način financiranja klasične glazbe uz iznimku Sjedinjenih Američkih Država, u kojima je situacija takva kakva je, kao što rekao gospodin Tarbuk, je državni. Znači, dokle god mi imamo državnu potporu, nekakvi koncerti će se organizirati i naravno orkestri u Njemačkoj s kojima sam surađivala i koji su me angažirali, naravno da imaju potporu države. Ono što će nas kao klasičnu glazbu, odnosno kao taj segment kulture pogoditi, recimo, mi smo možda bili u definitivno boljoj situaciji od organizatora glazbe, zabavne glazbe u ovom trenutku, ali ono što će nas jako pogoditi, čega mnogi možda još nisu svjesni, je pad BDP-a u svim zemljama Europe i tako reći svijeta, koji će se odraziti na naše planiranje sezona 2021-2022 i sasvim sigurno 2022-2023. Znači, čitav niz koncerata je bio otkazan, čitav niz angažmana i projekata je bio otkazan i oni će se nadoknađivati tijekom iduće dvije sezone. Dakle, mi smo možda kratkoročno izgledali kao da smo u boljoj poziciji, ali će se reperkusije na našoj profesiji sasvim sigurno i na projektima, ali i na metodi financiranja vidjeti najmanje dvije godine. Dakle, toga mnogi još nisu svjesni, ali evo, ja već sada tvrdim odgovorno da sezona 22-23 nema jednaki potencijal kao sezona 19-20. Ja bih samo možda dodao još ovo što je Martina rekla, još jednu okolnost koja je specifičnost zbilja
klasične glazbe jeste zbilja živo sviranje bez elektronskih instrumenata, što se zbilja pokazalo fatalnim. Znači, ja podsjećam na koncert zbora u Concertgebouw u Amsterdamu, u kojem se nakon koncerta nekih 70% članova zbora razboljelo, jer je u stvari pjevanje, pogotovo pjevanje u grupi, najbolji način širenja virusa. Mnogi članovi tog zbora su nakon tog koncerta umrli. Mislim, to je bilo strašno zbilja. I to je, recimo, bio težak udar za klasičnu glazbu, tako da nije bilo tako baš da smo mi nekako prošli lakše, ali u stvari iz tih drugih uvjeta, dakle, razloga. To je jedna stvar. S druge strane, evo, dakle, upravo u Americi, kad su vidjeli, a to su vidjeli već u travnju, da će jako loše završiti, oni su angažirali zbilja i stručnjaka epidemiologe koji su malo proradili kako to funkcionira sa simfonijskim orkestrom i jako je loše. Dakle, tuba kada svira, ona stvara aerosol od 20 metara. To znači da 20 metara oko tube ne bi smio nitko biti. Znači, taj bi orkestar bio vjerojatno razmišljen po nekom nogometnom igralištu, to bi bio jedini mogući način, što je upravo protivno ideji zajedničkog sviranja. Tako da su i takve okolnosti navele na ovakva drastična rješenja u Americi koja su zbilja evo, rezultirala kod njih pravim kolapsom. Vratit ćemo se malo Mireli Priselac, Remi i video vezi. Remi, elemental, naravno, pop, zabavna hip-hop glazba, zapravo moderna, urbana, takozvana glazba. Kad elemental ima sljedeći koncert? Što se tiče koncerata u ovom nekom fizičkom obliku, to je apsolutno nemoguće predvidjeti. Što se tiče nekog digitalnog koncerta, postoje neke indicije, naravno da ne sjedimo na rukama i konstantno smišljamo načine kako da dopremo do svoje publike, jer nije samo situacija ovdje da su muzičari pogođeni time i da nama nedostaje nastupanje i veliki broj Facebook i na Instagram ostale mreže biraju nas da kad se vidimo, kad su koncerti, kad su nastupi, tako da i publika isto tako žeđa zapravo za time da dođe i da se izraze. Jer taj naš nastup nije samo naše izražavanje, nije samo naša pružena ruka prema publici, nego se zapravo taj dobar koncert zasniva na međusobnoj sprezi, na međusobnom odnosu publike i nas, kojeg sad eto, nema. Također možda, evo, ne znam koliko još imamo vremena za kraj, htjela bi još jednom ponoviti apel ministrici koja je zapravo jedina koja može nešto učiniti i pomoći, je to da nas ne ostavlja na cjedilu i da mi želimo raditi. I da se svakako u boljoj komunikaciji i sa stožerom i sa raznim udrugama mogu osmisliti projekti koji nisu autistični, projekti koji uključuju sve razine, od profesionalnih muzičara do onih, kako bi se nazvalo, tezgaroša. Isto tako želim apelirati na gospodina da su u ovoj situaciji krize izvođači i autori moraju biti jedno tijelo i moramo zapravo zajedničkim snagama pokušati izboriti što bolje uvjete i snaći se najbolje kako možemo, pa tako isto apeliram na autore za potporu ka izvođačima u nacrtu novog zakona o autorskim pravima. Nemojte nas ostaviti na cjedilu, jer veza između autora i izvođača je zapravo neraskidiva i često smo, neki od nas su istovremeno i autori, tako da eto, mislim da je to jedan prirodan brak koji se od uvijek događa i nadam se da će se i dalje nastaviti. I kolegama koji ovo gledaju, od Džibonija, Kawasaki Tripa, Matije Cveka, Parnog Valjka, Pipsa, Prljivo kazalište Urban, Rundeka, Ede Majke, Vojka, Vatre, Pavela, želim poručiti: ljudi, držimo se, izdržit ćemo, jedni drugima ćemo pružiti ruku, a kad ovo sve skupa se završi, a završit će se, onda imat ćemo ipak čisti obraz i moćemo pogledati jedni drugima u oči. I nadam se da ljudi koji su na pozicijama moći, koji nam sad u ovom trenutku mogu pomoći, budu svjesni toga da će kriza proći, a da će njihovi mandati trajati još 2-3 godine i da će trebati pogledati tim istim muzičarima u oči kojima su okrenuli leđa kad je trebalo pomoći. Hvala, Remi. Ministrice, pa, ja moram na ovo reagirati. Mislim da je vrlo nekorektno reći. Pretpostavljam da se to odnosi i na vladu i na Ministarstvo kulture i medija.
pa i na stožer, da smo mi u bilo kojem trenutku okrenuli. Na to zaista moram reagirati, bilo kome leđa. To jednostavno nije točno. Mi smo u danjim okolnostima reagirali. Je li to zaista bilo najbolje ili ne? Ja uopće neću o tome suditi, o tome će suditi drugi. Međutim, kad usporedite različite mjere pomoći koje je Hrvatska stavila na raspolaganje umjetnicima i umjetnosti, i na činjenicu ponovit ću da smo prvi koji smo otvorili i kazališta, i muzeje, i knjižnice, naravno, svjesni smo ovaj dio izvođača onoga što nazivamo popularnom glazbom ili suvremenom urbanom glazbom je apsolutno u najtežoj situaciji zbog jednostavne tehnologije izvedbe. Vi ne možete, što je Martina rekla, ne možete posjest ljude. Pokušali smo i to. Sve mjere koje je stožer donosio, donosio je u suradnji s nama, a mi u suradnji sa strukovnim udrugama. I za nastavak snimanja filmova, i za, u krajnjem slučaju, već u svibnju snimanje u studijima i sve to. Okolnosti su takve koje jedan tip našeg ponašanja, interakcije u cijelom svijetu je zaustavio. To nije pogubno samo za kulturnu i kreativnu industriju, to je pogubno za društvo u cjelini. Mi ćemo sasvim sigurno društvene posljedice, psihološke posljedice ove krize koja je prvenstveno zdravstvena osjećati godinama, pogotovo mladi ljudi, oni gube, generacijski gube određene tipove ljudske interakcije koje ih kasnije izgrađuju kao ljude i svi smo toga svjesni i mislim da samo uvažavanjem i mogućnosti i ograničenja i traženjem načina da jedni drugima u tim okolnostima pomognemo, možemo dočekati izlazak iz ove krize koliko toliko spremni da se što prije vratimo normalnom životu. Međutim, ja sam duboko uvjerena da onog tipa normalnog života kakav smo živjeli do siječnja ili veljače, nažalost, još dosta dugo neće biti povratka na taj tip života, jer čak i ako relativno brzo krene cijepljenje, dakle, do trenutka dok se dovoljno veliki broj svjetske populacije ne procijepi, pa onda sva ova istraživanja pokazuju da zapravo će se to trebati ponavljati iz godine u godinu i globalnih putovanja i svega onoga što je opet pogotovo za industriju, našu kulturnu i kreativnu, neobično važno. Nažalost, dugo toga neće biti. Mi se zato i fokusiramo na Hrvatsku. Uvodno sam rekla, trudimo se sva sredstva koja imamo sad, koja ćemo imati u budućnosti, ulagati u naše umjetnike. Jednostavno da unutar Hrvatske pokušamo uložiti onoliko koliko možemo da jednostavno ovu situaciju preživimo. Je li zaključak onda da jedan dio glazbenika koji još nije počeo razmišljati o prebacivanju u pronalaženju nekog novog posla, ipak to treba raditi, bili oni klasičari, bili oni, ne znam, hip-hoperi, mladene, što se vama čini, hoćemo li izgubiti nepovratno jedan dio glazbene i drugih kulturnih scena, u ovih par godina krize? Ja ću jednu vrlo, vrlo čestu misao koju je izrekao Friedrich Hölderlin spomenuti, a to je tamo gdje raste opasnost, tamo raste i spasonosnost. Dakle, doista ovisi o nama samima. Ja mislim da je također važno u ovoj situaciji razumjeti da kako treba pružiti ruku za pomoć, to je u redu, to je ljudski, mislim da smo jedno solidarno društvo, ali s druge strane treba se i sam domišljati, treba biti kreativan. O tome se upravo na ovoj konferenciji radi. Dakle, možda je upravo ova kriza nekakav izazov za našu kreativnost. Dakle, da li ćemo naći nekakve druge oblike, druge načine, možda neku drugu publiku, jel? Znači to trebamo, možda tako treba pristupiti. Da. Vremena su se definitivno promijenila do daljnjega. Ja se zahvaljujem mojim gošćama, svim mojim gostima u studiju ili na video vezi, onima koji su pratili ovaj panel. Preporučam naravno svima da i sljedećih dana prate sve druge intervjue, panel diskusije u 8. međunarodnoj autorskoj kreativnoj konferenciji online, kao i sve do daljnjega. Lijepi pozdrav. Hvala vam svima. Hvala vam. Hvala vam. We'll be right back.
šarmantno, zvijezde dijele karte sreće, izvidljivo i slučajno. U isto vrijeme zaplovi mislima, prepusti željama, ne predaj sumnjama, njima vlada daljina. Yeah. A mi smo blizu, tako blizu svojih izvora, svemu što se noćima doziva. Ne ide, ne ide ako prespavaš. I da go ti spremaš se za rano jutarnju rutinu, dok ti dlanovi ginu, nose oblake, a ti nikako da shvatiš da si bolji pa tratiš vrijeme i prilike. Od svijeta skrivaš se probleme, možda tako ti krene. Ne, ne, ne ide, probudi se, pokreni se. Probudi se, pokreni se. Probudi se, pokreni se. Yeah, yeah. Gdje smo sad? Kakva je priča? Ma da li si radio za radio i kućicu sagradio na kad? I sad zaboravljaš na duge monotone razgovore, fina traži odgovore, čita između redaka onda kad ne bi trebala, rijetko nemoćna. Ni bajke nisu što su nekad bile, sve se prekida. I tako ti spremaš se za ranu jutarnju rutinu, dok ti dlanovi ginu, nose oblake, a ti nikako da shvatiš da si bolji pa tratiš vrijeme i prilike. Od svijeta skriva se probleme, možda tako ti krene. Ne, ne, ne ide, probudi se, pokreni se. Probudi se, pokreni se. Kad nisi ni u pravu ni u krivu, sve negdje između slutnje i nadanja, u malom izlogu, malo gore lijevo, gdje i vatra hladno izgara. Da-da-da. Ma pusti staro, pusti priče, pusti sve što se ne miče u smjeru tvojih lutanja. Za sliku ne brini, ona se lako sama ostvari kad vjeruješ u čovjeka u ogledalu snova. Ali ne ide ako prespavaš. I da go ti sprema se za rano jutarnju rutinu, dok ti dlanovi ginu, nose oblake, a ti nikako da shvatiš da si bolji pa tratiš vrijeme i prilike. Od svijeta skriva se probleme, možda tako ti krene. Ne, ne, ne ide, probudi se, pokreni se. Probudi se, pokreni se. Dobrodošli na još jedan jako zanimljiv razgovor unutar MAK konferencije. Ova naša konferencija je namijenjena svima, ali prvenstveno glazbenicima, izvođačima, diskografima, publisherima, svi onima koji su uključeni u glazbenu industriju. A ova tema je baš za vas, odnosno za nas. Zakon o autorskim i srodnim pravima. Evo, zvuči komplicirano, ali ćemo mi to sigurno jednostavno razjasniti. S nama je dekan Pravnog fakulteta, profesor Igor Gliha. Dobro nam došli. Hvala lijepo. Evo, mi sad želimo čuti, evo, prvo iz pozicije izvođača i glazbenika, je li to napokon neka dobra vijest u 2021. Recite nam da je, bilo je puno loših vijesti, je li ovo nešto što se radi dobro za nas ili ne? Pa u jednu ruku je, a u drugu i nije. Nisam zadovoljna, probajmo ponovno. Dobro, probat ću dati sve o sebe, ali bojim se da je ovo realnost. Naime, dolazi, u ovom trenutku je pred Saborom prijedlog novog zakona o autorskom i srodnim pravima. Novost je utoliko što taj zakon bi trebao uključiti u sebi direktive iz Europske unije, odnosno pravila koja postoje u Europskoj uniji, koja su u međuvremenu se pojavila kao nova pravila.
Dakle, zakon o autorskom pravu, Bogu hvala, nije novost u Hrvatskoj. Imamo ga već od 1886. godine, naravno mijenjali su se, nije uvijek isti, a ovo bi trebao biti novi. Zašto je dobra vijest? Zato jer bi trebao taj zakon urediti neke odnose u pogledu digitalija, online korištenja. Zašto je malo manje dobra vijest? Jer neke odredbe u tom zakonu su, ja bi se usudio reći, malo manje usmjerene prema zaštiti kreativaca, a malo više usmjerene prema krajnjim korisnicima i biznisu. Mm-hmm. Tako da u neku ruku je, u odnosu na prethodni zakon, su neka pravila malo manje creators oriented. Ja sam se baš ponadala da ćemo mi glazbenici napokon biti bogati i sretni, dobiti neku zadovoljstinu, ali vidim da ništa od toga. Ok, ajde prvo da konstruiramo taj zakon, šta on mm-hmm. dobro donosi i ovo manje dobro, a onda me jako zanima šta mi kao kreativci možemo protiv toga napraviti. Ali ajmo od početka. Dakle, nije pitanje samo Hrvatske, pitanje je globalnog mm-hmm. tržišta, nije ni pitanje samo Europske unije, nego je pitanje globalno. Naime, kad je riječ o zaštiti kreativaca, dakle to su u prvom redu autori i umjetnici i izvođači, oni nisu baš kroz cijelu povijest bili jako zaštićeni, sve je počelo negdje u 18. stoljeću. Kada se počeli posebno štititi, onda je dugo vremena bio trend sve bolje i bolje zaštite kreativaca i taj trend je trajao praktički do pred sam kraj 20. stoljeća, odnosno pojave digitalizacije. U jednom trenutku se, kad je postale mogućnosti vrlo jednostavnog korištenja tuđe glazbe, ono one click, a su se javile i velike potrebe za tim da se to koristi, pa su se javili nove platforme i novi biznis modeli koji su htjeli se bazirati na autorskom pravu, što je sve za sad zvuči jako dobro. Ono što u toj priči je malo lošije zvuči, što se počelo doživljavati da su odobrenja koja trebaju dati kreatori, autori, umjetnici, izvođači, nešto što predstavlja prepreku slobodnom tržištu, prepreku širenju kulture, prepreku otvorenom društvu što se tiče znanosti itd. itd. Jer se sad pojavljuje tu neki pojedinac koji bi rekao, evo ja bi nešto svoje dao ili ja svoje nešto ne bi dao, postavljam uvjete ovakve ili onakve, želim određenu naknadu za to. Pa se počelo pojavljati pitanje je li to na neki način prejaki monopol pojedinca. Moj osobni stav je da ne, nikad to nije prejaki monopol pojedinca, jer s druge strane to je nešto od čega pojedinac živi, nešto što je pojedinac sam stvorio i u krajnjoj liniji nešto što je zaista njegovo. Njegovo je jednako kao i kod drugog pojedinca kuća ili automobil ili neko trgovačko društvo itd. Ako vlasnik kuće može sa svojom kućom raditi što god ga je volja, ne vidim razloga zašto to ne bi mogao i nekakav autor. Ako, nekako, pardon, se stvorila atmosfera da je to uncool, da jednostavno mi bi trebali dati to besplatno jer smo mi dobri ljudi, svi ostali nisu dobri ljudi, ali od nas očekuje da mi to dajemo kao da je to svjetska baština, ali tako ne? Apsolutno, ja to isto tako nekako doživljavam, a zaboravlja se da su i umjetnici zapravo cool i da oni bi isto tako rado živjeli i svom djetetu neku lijepu igračku kupili, koliko to god bilo cool ili uncool, jel? Ali s druge strane nije uncool da neko drugoga ne pusti doma, recimo kao što smo sad imali izbjeglice, zašto se ne bi po tome natjeralo nekoga ko ima veliku kuću da izbjeglicu pusti u kuću. To nikom ne pada na pamet. Ali to da kreativci moraju davati svoje radove svima u svakom trenutku i besplatno, to se nekako uobičajalo. Na koncu su kreativci postali izbjeglice. Tako da, u krajnju ruku. Da, recite nam šta mi možemo protiv toga napraviti. Šta pa gledajte, dakle, trend je takav da se, dakle, kao svjetski trend, da se mora omogućiti krajnjim korisnicima besplatno i vrlo jednostavno dolaženje do svega, pa i do autorskih djela. Što, okej. Okay. Ali pritom između kreativaca i krajnje korisnika postoji jedan cijeli niz industrije. Industrije koja očigledno izuzetno dobro zarađuje.
Kad govorimo o industriji, svi danas znamo za Google, svi danas znamo za YouTube, dakle, zaista financijske monstrume. Na čemu su ti financijski monstrumi zaradili? Svakako i na svojoj pameti. Zašto? Jer su domislili te nove biznis modele, nove platforme, kako bi se uopće moglo plasirati dijela kreatora u javnost, dakle to bez ikakve sumnje, ali s druge strane na čemu zarađuju? Upravo na tome da se od drugih kreativaca koriste njihova dijela. YouTube, koliko je god kao platforma bio genijalan i razvio se u nešto što je jako dobro i u krajnjoj liniji svima je omogućio da se puno bolje predstave javnosti, ipak najviše živi od toga da se pregledavaju u pravilu autorska dijela i izvedbe. Dakle, znači mi njima poklanjamo sadržaj koji onda oni koriste i mi se unaprijed zapravo odreknemo nekog honorara za to. Da, ja bi se gotovo složio s vama. Vi ga se možda i pravno ne odreknete, ali u stvarnosti... U konačnici ne dobijemo, jer zapravo čini mi se iz ovog vašeg izlaganja da tu, i zapravo sami znamo, da tu postoji neka lova i to velika lova u glazbenoj industriji, ali jednostavno nije kod nas, nije na strani kreativaca, nego negdje zapne u tom sistemu. To je ono, a di su pare, kod njih su, kod nas nisu. Da, kod nas vas, očito da nisu, one se negdje usmjeravaju. A dobro, kako mi se možemo boriti protiv takvih giganta? Postoji, znači, ikakav neki nacrt koji bi išao nama u korist ili se u ovom nacrtu zakona ni ne pokušava zaštititi kreativce? Ne, pokušava se zaštititi kreativce bez ikakve sumnje. Kako? I to je isto obveza prema europskoj direktivi. Međutim, taj zakon je zapravo, kad kažem, ima dosta kompromisa, ne znam jer to zvuči dobro ili loše, ali naime, pokušavaju se uzeti u obzir interesi svih. Međutim, očigledno je da interesi istodobno svih se ne mogu uzeti u obzir. Zakonodavac bi, po mojem mišljenju, ipak se tu trebao jasno ili jasnije odrediti koga zapravo želi zaštititi i imati za to efikasne mehanizme. Naime, zakonodavac ima, ja vjerujem, najbolju volju i siguran sam u to da se uistinu zaštiti kreativce. Međutim, nisam sasvim siguran da je mehanizmi putem kojeg bi to htio napraviti su ono da će kreativci uistinu biti zaštićeni. Jer čak i u samoj direktivi se izrazito naglašava da su u tom svijetu autori i izvođači bitno slabija strana i da se oni moraju zaštititi i naprosto da se mora osigurati sustav u kojem će dobiti kreativci pravičnu naknadu koja bi bila odgovarajuća onome koliko njihovo djelo, odnosno izvedba, vrijedi. Ja bih volila da nam vi date malo zračak optimizma, da nam kažemo ok, ovo je sad trenutno u nacrtu kao u toj fazi koja još nije gotova, možete napraviti to i to da bi vam život poslije bio jednostavniji. Što da radimo? Da protestiramo na Markovom trgu? Da se družimo s vama pa nas svi s nekim povežete? Da preko neke veze? Što da se sada mi kao glazbenici i kreativci radimo? Mislim, imate dovoljno svojih udruga i vjerovatno ja ne sumnjam da se udruge u koje ste udruženi bore za svoja prava i za prvom redu vaša prava, pa onda tim putem i svoja prava koja vam pomažu u ostvarivanju, ali pisanje zakona je često put koji nije jednostavan i naravno kad je riječ o velikim interesima onda se uključuju lobiranja itd. Tako da se čini mi se da u ovom slučaju kao također ima dosta sukobljenih interesa i da je zakonodavac taj koji će se na kraju morati odlučiti da kompromis bude malo manje kompromis i da bude više manje jasno određivanje na koju stranu pristupiti. Još par konkretnih stvari koje nas zanima u vezi zakona o autorskim i srodnim pravima. Što je sa državnim priredbama koje bi se trebale izostavljati iz naplate, kako to funkcionira što se tiče autora i izvođača?
Iskreno, pojma nemam. A pojma nemam... Iskren odgovor. A pojma nemam iz jednog razloga, jer moram priznat, to do ovog nacrta zakona nisam vidio, nije bilo barem u našim zakonima, a jesu iz 1884. do sad u kontinuitetu. A moram priznat, nisam vidio ni u ovim komparativnim pravnim sustavima. Tako da mi nije baš sasvim jasno zašto bi to trebalo biti neko posebno ograničenje u korist, kako se kaže, državnih priroda, odnosno priroda u kojima koje organizira država. A s druge strane, jer to u krajnjoj liniji, a sad ću možda malo grupo reći, ali neka vrsta izvlaštenja u korist države, pa onda nećemo plaćati pojedincima. Ako već je i nužno takvo nekako ograničenje, mislim da bi onda moralo biti sasvim jasno određeno, a što su to državne priredbe, jesu li to i one priredbe u kojima je primjerice sponzor predsjednik države, vlada ili premijer ili tko već, ili je to suženo na nešto što je točno određeno. Ali po mojem dubokom uvjerenju, ovo je jedno nepotrebno ograničenje koje čini mi se da državi neće donijesti bog zna što, a ne vidi se baš najljepše. Bilo je velike rasprave između udruge izvođača i diskografa u Hrvatskoj sa kolektivnim ostvarivanjem prava izvođača na digitalnim servisima. Možete li nam reći nešto u kontekstu ovog nacrta, ima li tu nekog rješenja? Pa, gledajte, mislim da prema sadašnjem stanju je pitanje i dalje ostalo otvoreno. Kad smo govorili o prijevodima u direktivi, u hrvatskom prijevodu postoji i nešto što opet možda zakonodavca nije dovoljno uputilo što mora napraviti. Dok direktiva govori o tome da zakonodavac mora, upotrebljava se riječ shall, dakle što je vrlo jako, mora napraviti sustav u kojem će izvođači imati i autori imati ova prava o kojoj smo govorili, naš zakonodavac se odlučio za puno blažu varijantu koja ne govori će ili mora, nego... Bi trebao možda neka kondicionalna. Tako, trebali bi, da. Da li se lufta, što bi se reklo? Tako je. Dakle, u kojem se ne tjera udruge izvođača i udruge diskografa da nešto učine na tom pitanju, nego kaže budu to učinili. Jel? Dakle, tako da ono što mislim da je jako važno u toj priči, ako će doći do toga da direktiva, da Europska komisija provjerava je li direktiva dobro, kako se to kaže, transponirana u pravni poredak, i ako vidi da to je ostalo kao nešto što je nedokraja dorečeno, mislim da neće biti riječ o dovoljno dobroj implementaciji, odnosno transponiranju te direktive, i da će tu može biti problema, ali ponavljam, ima još prilike i vjerujem da će zakonodavac iskoristiti priliku da napravi nešto što će uistinu omogućiti, ajmo reći, pošteno okruženje u kojem i kreativci imaju pravo na svoj dio, odnosno da bude takav mehanizam koji će im to omogućiti, a ne da budu prepušteni individualnim pregovaranjima o kojima, evo, vi ste najbolji svjedok toga, se osjećate loše u takvim pregovaranjima. Izdavača je novost da su sad oni dobili pravo naplaćivati korištenje svojih izdanja na internetu. Je li to tako ili kako bi se rekli? Ajmo reći, tako bi trebalo biti u skladu sa opet tom direktivom, i to je bila također obveza uvođenja takvog novog prava u autorsko-pravni sustav. Dakle, u autorsko-pravnom sustavu uz kreativce postoje ti osobe koje investiraju, zapravo se štiti njihove investicije. To su svi razno razni producenti. Dakle, diskografi, proizvođači audiovizualnih uradaka, radio i TV posta itd.
I sad su u to ugrađeni i kao dano im posebno pravo i zapravo medijske platforme koje isto tako imaju pravo zabraniti da se s njihovih platforma uzima program i ako se već uzima imaju ga pravo naplatiti. Dakle, to je jedno novo pravo, kako će funkcionirati vidjet ćemo, ali funkcionira i druga pa će vjerovatno i to. A u lancu se pojavio još novi igrač na tržištu. Profesore Gliha, puno vam hvala. Iskoristit ću ovo što ste mi rekli da vam se javim ako ću trebati potpisivati neki ozbiljni ugovor i nadam se da nećemo biti žrtve svi, kao što smo rekli, u depresiji, da ćemo se nekako probuditi i naći način kako da stvari preokrenemo u svoju korist. Hvala vama na ovom ugodnom razgovoru, svakako se javite, a svjetla budućnost je uvijek pred nama. Tako je, svjetlo na kraju tunela se vidi. Puno hvala, dragi gledatelji, meni je puno toga jasnije, nadam se i vama. Ajmo kreativci, držimo se zajedno, izborit ćemo nekako i ovu bitku. Vidimo se na sljedećem razgovoru unutar MAK konferencije. A tuga je kad čovjek ostavlja ženu, svoju voljenu zima je kad na polju snježi, a hladno je kad srce od srca bježi. Neka cvijeće raste pored mene. Hey, idi i ukradi sreću, našu sreću. Idi, ja te pratit neću. A tuga je kad čovjek ostavlja ženu, svoju voljenu zima je kad na polju snježi, a hladno je kad srce od srca bježi. Kojega voli jesen je kada a tuga je kad čovjek ostavlja ženu, svoju voljenu zima je kad na polju snježi, a hladno je kad srce od srca bježi. Idi, pretvori me u pretvori me u kamen, oh, idi i pretvori me u kamen.